O odgovornosti za nasiljem, o posljedicama pa i mogućoj odmazdi mi razgovaramo sa stručnjakom za sigurnost koji je godinama sudjelovao u osiguravanju derbija u Hrvatskoj. Željko Cvrtila je gost Direkta. Dobar večer i dobrodošli. Dobro večer. Nismo planirali baš s ovim pitanjem početi razgovor, ali čuli ste i našu reporterku i oni su napadnuti. Pa ima li razloga da Hrvati koji se u ovom trenutku nalaze u Ateni budu zabrinuti? Svakako treba biti oprezniji i možda izbjegavati mjesta gdje se okupljaju navijači, ali sumnjam da će obični građani biti tako neprijateljski nastrojeni prema našim građanima. Da. Kad malo se podvuče crta, malo je vremena svejedno prošlo, no čini se da su svi sve znali. Tko je onda odgovoran za ovu eskalaciju nasilja? Pa mislim, odgovorni su nasilnici, ali što se uopće to dogodilo, a nije se preveniralo i spriječilo, zasigurno grčka policija. Takav stav su zapravo zauzeli i u njihovom ministarstvu gdje je ministar smijenio 7 visokih dužnosnika. Tako da mislim da je tu veliki propust njihove strane. Od same granice, oni su trebali locirati vozila i navijače koji idu i pratiti ih, odnosno cijelo vrijeme nadzirati, a najbolje izolirati. Ako se radi o takvim ljudima koji nasilnički zapravo ulaze u navijanje, onda je najbolja mjera izolirati na nekom prostoru ili negdje na stadionu, gdje ne mogu biti u doticaju sa drugim građanima i ne mogu biti u doticaju sa drugim navijačima. Jesu li samo podcijenili situaciju ili mislite da se nešto drugo krije za toga? Pa mislim da su i podcijenili, da jednostavno nisu shvatili ozbiljno upozorenja koja su dolazile iz Hrvatske, a i zemalja koje su bile na tranziciji, prije svega Crne Gore, koja im je dala i vozila i registarske oznake i sve ostalo. Kad govorimo konkretno o ubojici, mislite li da ćemo znati točno tko je ubojica? Vidimo da se dogodio svojevrsni mogući obrat. Cijelo vrijeme je bila informacija da se radi o Hrvatu, na kraju je možda ipak Grk taj koji je ubojica. Kako je rekla vaša izvjestiteljka, tu naravno da će među samim navijačima vjerojatno vladati nekakav zavjet šutnje, osim ako pod teretom prijetnje sankcija netko ne počinje pričati koji nije direktno bio involviran, ali će se njihova policija zasigurno oslanjati na druge očevice. Vidjeli smo iz nekih priloga gdje su ljudi sa strane gledali i vidjeli što su događali, pa će tu vjerojatno biti prepoznavanja. DNA analiza. I naravno na materijalne dokaze koji se prije svega odnose na otisak sa predmeta s kojima su počinjena kaznena djela i DNA analiza ukoliko je došlo do nekog bliskog kontakta, znači između žrtve i počinitelja, i ako je baš ta žrtva to prenijela. Iako je to teško zaključiti u takvom masovnoj tučnjavi, jer svatko sa svakim je mogao doći u kontakt i prenijeti taj DNA, tako da će to biti teško utvrditi. Naravno, i vjerojatno je prostor pokriven sa kamerama, pa će i tehnički dokazi doći u obzir. Je li uopće možemo reći da je samo ta jedna osoba, tko god on bio, krivac? S obzirom na cijelu masu ljudi, s obzirom na sve što se događalo. Nije niti zakonski, niti stvarno. Znači, vjerojatno će biti krivci i još neki drugi koji su sudjelovali. Oni imaju slične propise kao i mi ovdje, puno rigoroznije od prošle godine, kao što smo čuli. Tako da svi oni koji su bili u neposrednoj blizini gdje je stradao mladić i gdje su druge osobe stradale koje imaju teške tjelesne ozljede će vjerojatno kazneno odgovarati za sudjelovanje u tučnjavi gdje je netko zadobio tešku tjelesnu ozljedu ili smrtno stradao. Po našim propisima su tu visoke kazne, pa čak i do 8 godina zatvora i prema kaznenom zakonu i prema zakonu o sprječavanju nereda na športskim natjecanjima. Kod njih je to puno više, čak i možda trostruko, tako da ja sam vrlo uvjeren da će neki ostati tamo odmah u zatvorima. Puno je uhićenih u ovom trenutku. Kakva onda njihova sudbina po vama, po vašem iskustvu? Pa da, neki će sigurno ostati u zatvoru, neki će možda prekršajne sankcije samo odraditi ukoliko neće biti u kaznenoj zoni, nego samo u prekršajnoj. I dakle, ili će zatvorske kazne do 30 dana u tom procesu odraditi, ili će biti visoke novčane kazne koje će ili moći ili neće moći podmiriti. Da, znamo da se karte za gostujuće navijače uopće nisu prodavale. Pa kako onda proniknuti? Koji je to motiv? Kakav je to profil ljudi koji putuju sve te kilometre, sve te sate da bi došli do Atene gdje znaju da neće moći ići na utakmicu? Da, to je pravo pitanje. Ja si postavljam jedno drugo pitanje. Znači, kad pogledamo navijače u Hrvatskoj pa i Bad Blue Boys, dakle, vidimo dva dijametralno suprotna lica. Jedno izuzetno humano
kad god su nekakve katastrofe, eto njih prvih i pomažu ljudima. Prošli tjedan su pokrivali krovove nakon oluje u Slavoniji. Jel? Sjetimo se, nakon potresa isto su bili među prvima. A s druge strane onda imate ovo nasilničko lice, nije mi to jasno. Dakle, bilo bi jako interesantno vidjeti da li se radi zapravo o istim ljudima ili se to radi o različitim skupinama unutar grupe navijača. A u svakom slučaju tu vidim nekakvu zadaću klubova da se pojačano angažiraju na ulazak u tu subkulturu sa psiholozima, pedagozima, kriminolozima i tako dalje i da pokušaju razbiti tu njihovu ideju o tome da su oni neki vitezi, da je to nekakvo viteško ponašanje i tako dalje. Dakle, sakrivati se iza grupacije koja se sukobljava s nekim i unutar toga nekoga udariti, piknut nožem ili nešto je kukavički čin. To nije nikako viteško. Jasno, o tome trebamo i razgovarati. Samo za kraj kratko, mogućnost odmazde. Puno se o tome danas govori. Pa vrlo izvjesno će doći do organiziranog pokušaja, ako ne i dolaska u Zagreb na utakmice, a i ova utakmica koja se igra sa Hajdukom. Visoko su rizične i sigurno će policija poduzeti sve da im se ne dogodi isti scenarij. Nadamo se da će tako i biti. Puno vam hvala na i analizi i razgovoru. Hvala vam.